Sve dok su građani protiv i općina će biti protiv izgradnje mini hidroelektrana u Kiseljaku, stav je većine vijećnika u općinskom vijeću Kiseljak. Stoga je na posljednjoj sjednici većinom glasova usvojen zaključak na prijedlog vijećnika HDZ-a BiH kako je općinsko vijeće protiv ucrtavanja mini hidroelektrana u prostorni plan Županije Središnja Bosna na cijelom prostoru općine Kiseljak. Općinsko vijeće je usvojilo zaključak, on se prije svega odnosi na zabranu gradnje hidroelektrana na području cijele općine Kiseljak. Znači, niti na jednom dijelu općine Kiseljak, kroz koje protječu Kreševčica, Lepenica i Fojnica, neće se dopuštati gradnja bilo kakvih objekata, posebno se odnosi na hidroelektrane, osim one infrastrukture, mostovi, obaloutvrde, kad su u pitanju rijeke. I imali smo primjedbe na određene dijelove nacrta prostornog plana Županije Središnja Bosna. To se odnosi na ovu infrastrukturu, jako bitnu za funkcioniranje svake jedinice lokalne samouprave. Podsjetimo, na temu prostornog plana Županije Središnja Bosna provedena je javna rasprava u općini, prilikom koje od strane žitelja i nevladinih organizacija iskazano nezadovoljstvo gradnjom mini hidroelektrana. Na sjednici je razmatrano 20 točaka dnevnog reda, a između ostalih vijeće je usvojilo, odnosno izmijenilo odluku o financiranju klubova vijećnika i vijećnika u općinskom vijeću Kiseljak. Znači, onaj ko sudjeluje u radu općinskog vijeća, onaj klub, imat će naknadu. Klub koji ne sudjeluje, odnosno onaj broj vijećnika koji ne dolaze na sjednice općinskog vijeća, bit će im umanjen iznos za financiranje klubova političkih stranaka. U ovoj odluci definirano je da svaki klub će biti financiran prema broju vijećnika. Jednostavna odluka ovoga kada je u pitanju onaj financijski dio. A i kad su u pitanju obveze koje prizilaze iz rada u općinskom vijeću. Nakon donesenih izmjena usvojena je i odluka o raspodjeli sredstava tekućih transfera za 2021. koji su već planirani proračunom za tekuću godinu. Radi se o iznosu nešto većem od 1 000 000 maraka. Kako se čulo, vjerojatno će se morati ići u rebalans proračuna. Sredstva za socijalna davanja moraju biti osigurana kao i za stipendije. Smanjenje će prvo osjetiti političke stranke.